ne Marušić, moje narodno pitanje djelomice već na tragu ovoga što ste vi rekli. Možda samo sa rečenicom je dvije. Jedan dio gledatelja i građana postavlja sa razlogom pitanje jesu li projekti financijski opravdani, dakle traži se traži se i odgovor na to vrlo ključno Aha. pitanje, odnosno postoji li interes banaka i drugih financijskih institucija za financiranje ovih projekata. Je li ima novca? Gledajte, banke su pune košipak. Građani Splita, građani Hrvatske imaju štednju u bankama koja premašuje unutrašnji dug Republike Hrvatske. To nema niko u Europi. Dakle, Hrvatska je bogata država, ma koliko naši mediji se trudili nama objasniti da smo mi siromašan narod neki jesu nažalost neki ljudi jesu siromašni žive ispod ruba egzistencije ali e, ne svojom krivnjom. Dakle, opet kažem, kad bi se ovi projekti realizirali i kad bi se ti ljudi zaposlili, onda bi socijalna davanja bila puno manja jer bi ljudi živjeli od svog rada. A to je cilj svake obitelji, svakog čovjeka pojedinca da živi od svog rada. Nikome nije ugodno primati socijalnu naknadu ako je živ i zdrav za bolesne, nesposobne, to je, to je druga drugo. priča. To jasno. potpuno spada u drugo. Dakle, svaki ovaj projekt je utemeljen na uh, zdravom razumu, na svim pravilima struke, arhitekture i urbanizma i ima svoje potencijalne investitore pod uvjetom da se za ove velike projekte raspiše natječaj, a za ove manje, pod navodnike manje, uh, jednostavno da se uh, puste u realizaciju. Dakle, ovo sve što ja u ovim emisijama govorim o, o, o tim projektima, želim da dopre do ušiju kako birača, građana Splita, tako i do potencijalnih kandidata koji se sad eto javljaju kao gljive poslije kiše, a ja e, sumnjam da iko od ovih potencijalnih kandidata bi mogao suvislo i argumentirano razgovarati na temu punjenje gradskog proračuna, realizacija gradskih projekata i zapošljavanje u Gradu Splitu i rješavanje infrastrukturalne problematike Grada Splita. Dakle, ja od nijednog kandidata za koje mnoge ankete sad govore i ima više, ima manje ili ne znam koliko, ali jednostavno ja ne čujem glas E, razvoja, ne čujem glas e, Taj koji bi argumentiranog okrenuti. nečega da e, ljudi će glasovati za nekoga. Svi građani kad ih se po anketama pita kaže trebaju nam projekti, trebaju nam ljudi sa vizijom, trebaju nam ljudi koji imaju ideju, koji imaju mogućnost realizacije projekata. Dakle kod nas imate projekte, imate e, viziju razvoja, imate sve i uvijek na svakim izborima dobijemo krive ljude. Pa valjda onda narod upravo zaslužuje ovo što ima, jer pa narod bira vlast. Građani splita svoju vlast, Jasno. biraju. Nisu na ih ni Kina Jasno. izabirali. Pa ima jedna, jedna ovaj, izjava koja drži vodu, što bi se rekla. Imamo vlast onako kako zaslužujemo. Apsolutno, zato kažem, mi se ne možemo više izvlačiti da nam neko u Beogradu, neko u ne znam gdje, u u Pešti, Parizu, u Tokio. bira vlast. Da. Dakle, građani Splita će u peti mjesec izaći uh -huh. na izbore i da će glas nekome za koga smatraju valjda da ove projekte može realizirati. E sad ja tog nekoga, te neke, pitam da li to oni zapravo mogu, zašto se ne oglase. Ja kao poduzetnik, kao predsjednik Hrvatske udruge poslodavaca Dalmacije pozivam kandidate da se očituju da li je ovo njihova vizija razvoja grada ili možda imaju oni neku bolju. Ja za bolju nisam čuo. Ovo što ja cijelo vrijeme predstavljam sa, e, sa ljudima koje pozivam ovdje u studiju i o čemu javno govorim i pišem u Slobodnoj Dalmaciji. Dakle, ja nikog od kandidata, ni od ni jedne stranke nisam čuo da je pohvalio, da je pokudio, da je rekao ne tako nego ovako. Oni jednostavno šute. S čim ja zaključujem, da oni o tome nemaju pojma. I meni je onda žalosno da se rade ankete o šta bi bilo kad bi bilo. Ja onda ne znam na osnovu čega ljudi nekome daju u anketi glas ako ne znaju šta je taj sutra spreman učiniti za ovaj grad. A možda je Stipe simpatičniji i ljepši od Ante? Onda zato to služe izbor mis i mistera, onda ajmo birat mis i mistera, nemojmo birat gradonačelnika. Ja da. u toj kategoriji onda ne bi pobjedio jer sam malo star, ali ovak, nisam se kandidirao ni za gradonačelnika. Ja sam vam rekao kad smo pričali malo prije ovde u, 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 u studiju, prije nego što su se kamere uključile, da bi bio najsretniji kad bi jedna ekipa, stranka, bilo kako ćemo ih zvat, prihvatila ove projekte Hupa, poduzetnika, apropo, poduzetnici su jedini koji pune proračun, drugi ga ne puni niko. I mi smo dužni napuniti proračun da bi grad mogao funkcionirati, ali da bi mi mogli napuniti proračun. Pa trebaju nam se omogućiti pristup projektima koji su utemeljeni na zakonu i na zakonima struke. Prema tome, ja bi bio najsretniji da neko prihvati ove ideje, ove planove koji su jedini mogući način da se ovaj grad razvije i da građani Splita kažu to je ta ekipa koja može ovaj grad dovesti na ono mjesto gdje građani splita misle da treba biti ali ja ne čujem od, od, od nikoga od kandidata po anketama da, da e, e, uopće razmišlja u tom smjeru kako pokrenuti ovaj grad. Ja stvarno ne znam koji su kriteriji onda za, za, za te, je li ti neko draži, nije draži, ljepši ili ljepši, na bolju frizuru. <laughs> Prije sljedećeg koje je na tragu ovaj, ovih nekih predizbornih kombinacijuna i špekulacija, uh, spominjimo recesiju, novaca ima, novaca nema, neki imaju, neki nemaju. Vrlo kratko, uh, tisuć, uh, tisuć, uh, tisuća uh, Hrvata i građana Hrvatske odlazi na snijeg. Pa to je ono što sam rekao, ide ih više nego lani, ide ih više nego preklani. Ljudi zarađuju, ljudi rade, nisu svi nezaposleni. Nažalost, ti nezaposleni koji su nezaposleni su nezaposleni zato jer im ovi zaposleni koji primaju, plaću da bi ovi bili zaposleni nisu zaposleni. Ajmo to ponoviti. A ponovite mi još jedan put. Neću, Ne mogu. Ne, nego dakle, a, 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 ja sam i u prošloj emisiji rekao a, ovo nije kriza gospodarstva, ovo nije gospodarska kriza, ovo je kriza upravljanja, ovo je kriza političkih struktura, ovo je kriza a, vladavine nekompetentnih političara koji su u zadnjih 20 godina negativne selekcije po raznim partijama i strankama došli na ključna mjesta, a ne razume ništa. I takvi ljudi sada pokušavaju upravljati gospodarskim procesima u Republici Hrvatskoj. Jedina tema u Hrvatskoj koja bi trebala biti nametnuta kao glavna Esencialna. jedina, da. tako je, je gospodarstvo, je razvoj, je zapošljavanje. Dakle, sve druge teme su trivialne i skreću s ove glavne teme. Priče o krastavcima, kondomima, ne znam čemu sve ne, vjerskim osjećajima ljudima. Ja to uopće ne omalovažavam, da pače, duboko to cijenim ali mislim da to nije top tema današnjeg društva top tema je da ljudima date radno mjesto da on može prehraniti svoju obitelj Jasne. a hoće li on biti spolna rodna zajednica koja hoće biti to ja mislim da je nekakva nadgradnja društva kad smo svi zbrinuti materijalno kako treba da onda moramo pričati o tim temama mi jednostavno bavimo se temama koje nama nisu egzistencijalne a ako vi nemate osiguranu egzistenciju onda sve drugo u biti postaje sporedno a te sporedne stvari su nama postale primarne jer nam ih mediji kao takvi nameću tako da kažem u cijeloj ovoj predizbornom sad već pomalo šušuru ni jedna opcija ni jedna nezavisna lista ni jedna stranačka lista od kojih sam ja očekivao jako puno od naše dvije velike stranke SDP i HDZ-a da, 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 da se očituju o tim projektima koje hup nudi da se očituju o tome kako ćemo razvijati naš grad i ko će upregnit se u koja kola i na koji način izvest nas iz ovog blata u koje smo upali jednostavno ne događa se ništa dakle samo ću rezimirat za ovo pitanje ovo nije kriza gospodarstva ovo je kriza upravljanja gospodarstvom a političari nažalost upravljaju gospodarstvu. Ja bi cijeloj toj konstataciji sa kojom se apsolutno slažem, dodao i kriza morala onda opet generira. neke smo mi odavno, mi smo u, u, u krizi probleme. morala od rata na ovamo, od jedne vrlo nemoralne pretvorbe, privatizacije, osiromašenje ne hrvatskog naroda nego Hrvatske države, a kroz osiromašenje Hrvatske države mm. i pljačke njenog kapitala naravno osiromašenje i hrvatski narod ali to je jedna druga tema kojom bi se trebali pič. baviti neki drugi ljudi. Da. Mi tu nećemo ništa više pametno reći da ljudi već sve ne znaju.